Assalamu alaikum, moji dragi Bošnjaci u Norveškoj, veliki i poseban selam za islamsku zajednicu Bošnjaka u Norveškoj, divne ljude koji su dio te divne organizacije, rade svoj posao na najljepši mogući način. Ramazan Mubarek Olsun, svima nam teško pada i zaista je neobičan ovaj Ramazan i način na koji ga provodimo, a kako se kaže, vjernik je uvijek na dobitku, pa možemo ove sve stvari gledati sa pozitivnije strane, a to je da ovo lijepo vrijeme provodimo sa svojim najbližim, sa svojim najmilijim, sa svojim ukućanima, da poradimo na sebi i da iz ovoga, ako Bog, da izađemo kao bolji ljudi, kao bolje osobe, sa novim vještinama, sa znanjima, spoznajama. I nadam se, ako Bog, da ovo sve neće još dugo potrajati, da ćemo već uspjeti poneku teraviju zajedno da klanjamo i da ćemo uspjeti, ako Bog, da bajramovate zajedno. Do tada, veliki selam iz srca Bosne, a ja ću vas još posalamiti na jedan poseban svoj način. Iz blizine srce sluti puhnuće behar, okitiće polja naša rahme zeleni. Kiše će umivati Bosnu šaren džulistan i cvjeta će ljiljani u zore rane.